Ukupno 22 medalje, od kojih 8 zlatnih, osvojili su članovi plivačkog kluba Jug na posljednjem natjecanju prvenstva Hrvatske koje se održalo u Zagrebu. Seniorski prvaci Hrvatske postali su Mišel Brasard dva puta, Mario Šurković i muška seniorska štafeta, što je uspjeh za pamćenje. Tim povodom primio je jugaše župan Nikola Dobroslavić, koji je pohvalio klub, trenere i iznimne rezultate dubrovačkih plivača. Znači, prvo bih htio spomenuti zlatne medalje koje sam osvojio u apsolutnoj mlađoj seniorskoj kategoriji na 100 i 200 leptir. Osvojio sam i srebro u mlađoj seniorskoj i broncu u seniorskoj kategoriji na 50 leptir. I još sam sudjelovao u dvije štafete na 4x200 slobodno, gdje smo osvojili zlato u seniorskoj kategoriji, a na 4x100 mješovito. Gdje sam isto sudjelovao, smo osvojili srebro. Tu smo naravno jako zadovoljni sa svim tim medaljama i koje ekipa isto. Mario Šurković uz Brasarda je jedan od najboljih plivača Juga. Istaknuo je za naše kamere kako je zadovoljan ostvarenim. Da, sad imamo 3 tjedna pauze i nakon toga se naravno vraćamo u bazen po staro i bit bolji. Šef struke dubrovačkog kluba iznimno ponosan na sve, a pogotovo na posljednje rezultate članova koji su na najbolji mogući način zaključili sezonu. To je bio jedan od najvećih uspjeha našeg kluba uopće na državnim prvenstvima. Ono što svakako treba istaknuti da smo imali 22 medalje u svim kategorijama, znači od mlađih juniora, juniora, mlađih seniora i seniora, a posebno važno istaknuti da smo imali dva seniorska prvaka Hrvatske, dvostruki Mišel Brasard i jedan put Mario Šurković, a isto tako povijesni uspjeh je napravila naša seniorska štafeta koja je bila u seniorskoj kategoriji prva na 4x200 slobodno. Doista ove praktično ona poplava medalja sa državnog prvenstva je velik uspjeh. Mi smo htjeli ovim pokazati da nam je to važno, da je važno ne samo nama u županiji nego svim našim sugrađanima i da želimo da se to evo i na ovaj način obilježi. Ako je suditi prema riječima Šurkovića, u novoj sezoni zaočekivati je još mnoštvo medalja i uspjeha na državnim i međunarodnim natjecanjima.